Ja sam Zrinka Cvitešić, pozdrav iz Pulske arene gdje se nalazimo za filmski festival i tu sam članica žirija za domaći program. Osnovna škola, dramska grupa, Zorin dom, dječje kazalište u Karlovcu i nakon toga glava bez ikakvog znanja, smisla i cilja u životu, pa kao ajmo gluma. Trenutno ni jednu, zato što sve koje sam htjela savladati sam savladala i nekako to uvijek dođe kroz posao, neka nova vještina koju onda savladam. Osjećaj nelagode, nemoći, mala kao palčica, uglavnom užas. Napraviti sve ljude dobrima. Ivo Gregurević. Pa ne možeš to, to je kao da mamu pitaš koje je dijete draže. Pa ne možeš takva pitanja. Isuse Bože, ti si jako zločest. Jedno i drugo, ali ako je kazalište, onda mora biti sad nešto sa filmom i obrnuto. Probala sam jedanput nešto i to sam morala. To je bilo baš u Puli, bila je neka radionica svjetska, onako baš glumci i režiseri iz cijelog svijeta i pisci. I onda smo jedan dan dobili zadatak da uzmeš dvoje, troje ljudi i neku zadanu temu i morao si nešto s njima izrežirati. Horor. Znači horor. Potpuni antitalent. Ajme, milion. Uf. Mostovi okruga Madison. Divno i Once i Two Ladies. Jednako divno jedno i drugo. Sa Once-om potpuno novo i potpuno ludilo, jer ta količina publike se ne može, nažalost, mjeriti s nama, jer smo mali. Two Ladies, najzastrašujuće ikad, kad sam došla i za vrijeme nekih prvih desetak dana proba možda, baš zbog Zoe, a nakon toga san, ukratko. Ljudi, pratite Pulski filmski festival, podržavajte domaći film, i dođite na zatvaranje.